kompletno? Pa ja sam rekao jučer, dakle, vlada je krenula u petak navečer, imali smo prvu sjednicu u ponedjeljak, druga sjednica će biti u petak, sad smo dali jedno vrijeme novim članovima vlade da se familiariziraju sa svojim resorima. Sabor će odraditi ovom tjednu nekoliko izvješća, nakon toga će biti pauza od dva tjedna, budući da smo svi angažirani u europskoj kampanji, gotovo nema relevantnog aktera ko nije na nekoj od listi za Europski parlament i zbog toga ćemo biti fokusirani na tu kampanju, to nam je sada najveći prioritet, a ovo će se rješavati u normalnom dijalogu kao što je bilo i do sada. Pa nije to nikakvo žurno pitanje. Svi ovi ljudi koji su na funkcijama sada rade, a onda ćemo se dogovarati postupno, sukladno razgovoru s koalicijskim partnerima, znači, da se popunaju ta mjesta. U smislu osoba? Ne. Pa nije to nešto Davor tako Greta, bitno. Ne znam ništa o tome. Osim da smo išli skupa u osnovnu školu. A Marije, radiš li pravilno da, primjerice, ako je HDZ-ov ministar, da onda budete državni tajnik i odete? Ma nema tih pravila. Ono što ima, imate važne resore u kojem uvijek po nekoliko državnih tajnika i uvijek se to nađe jedno normalno, logično, prijateljsko rješenje. Ko će sudjelovati onda na sastancima od strane Domovinskog pokreta? Je to Marija Radić ili to dogovoreno nije? Može doći koga god koalicijski partneri žele. Jeste li vi trebali objaviti taj koalicijski sporazum da on bude službeno objavljen, dostupan javnosti, a ne da o njemu čitamo evo danas u nekim novinama od pet točaka u kojih ste se uglasili s našim koalicijskim? Pa nema nikakve potrebe, dakle, nemam ništa mistificirajuće u tom sporazumu, to je uobičajen sporazum između političkih strana kao postizbornoj suradnji. Bitan je nama da imamo jedan okvir suradnje i mislim da je to sasvim dovoljno. Od ovih pet točaka, jedna se tiče i Istanbulske konvencije, puno se o tome govorilo, mi se sjećamo kad je bila ratificirana, da je uz nju išla ta interpretativna izjava, oko koje je postigao konsenzus. Što sad znači to posebno će se pratiti interpretativna izjava i spriječiti nametanje rodne ideologije u pravosuđu i obrazovanju? Je li do sad bilo u vašem mandatu zadnjih 8 godina rodne ideologije u obrazovanju? Nije, dakle, ta cijela priča je, što se nas tiče, apsolvirana u vremenu kada je ta rasprava pokrenuta u kontekstu naše inicijative da ratificiramo Konvenciju Vijeća Europe o zaštiti žena od nasilja. Dakle, to je smisao i bit te konvencije, podsjećam sve, dakle, cijelo društvo. Što je njen smisao? Smisao je zaštititi žene od divljaka i primitivaca. Dakle, to je osnovni cilj te konvencije i zato sam ja kao predsjednik vlade tada u prvom mandatu i želio ratificirati, potvrditi da nam digne standarde i na nacionalnoj razini i kad je riječ o kasnim izmjenama naših zakonskih propisa koji su uvijek išli za strožim kaznama, gdje su prekršaji postali kaznena djela, gdje su se dizale kazne, gdje se povećala i pojačala, intenzivirala međuresorna suradnja, gdje smo razvili partnerski dijalog sa udrugama civilnog društva koje se bave problematikom žrtava nasilja, onda smo iz kuta žrtve nastojali vidjeti što to u sustavu države ili bilo koje druge institucije može biti bolje. I tako smo i donosili propise i moj dojam da su oni na koje se ta konvencija odnosi i sve što smo kasnije radili bili itekako zadovoljni. Što se tiče te politizirajuće rasprave koja je tada bila prisutna, ne samo u Hrvatskoj, bila prisutna u svim zemljama Europe, ja ću podsjetiti da smo mi tada donijeli jednu interpretativnu izjavu koja otklonila bilo kakve špekulacije o tome da se na nekakva mala vrata tu nešto uvodi u naš pravni sustav i to je to jedino što tu piše, da ćemo samo pratiti konzistentnu provedbu te interpretativne izjave. U našem mandatu toga nije bilo, ali ću isto tako podsjetiti hrvatsku javnost, budući da je najčešće tema u vezi te konvencije bila tema lijevih političkih opcija. Pa ćemo podsjetiti još jedan put hrvatsku javnost da su lijeve opcije bile na vlasti od 2011. do 2015. i da nisu imale političke hrabrosti, snage, volje, znanja, želje, htjenja, niti bilo kakvog osjećaja prema dizanju kvalitete pravne zaštite žrtava nasilja u Hrvatskoj da naprave ikakav korak da potvrde tu konvenciju. Dakle, oni koji najčešće o tome govore su oni kada su se trebali pokazati nisu napravili ništa. Tu prvenstveno mislim na SDP, zato što je ta konvencija
je bila otvorena za potpis, čini mi se negdje u 2009. ili 2010. bila je potpisana i trebalo ju je staviti u proceduru. Oni za to nisu imali hrabrost, izvlače se na nekakve smiješne teze o tome da nisu imali sredstava, nisu imali političke volje, nismo za razliku od njih imali. Sad to piše u koalicijskom sporazumu, što to znači da će se pratiti? Ništa, znači samo, da će... Hoće u njemu sjediti? A mislim, ćemo osnovati novu instituciju. Kako će se to pratiti? Pa nećemo, mislim, to su takozvane političke poruke koje šaljemo... Pa da, pa što onda? Pa to znači da smo mi poslali poruku partnerima, da ih uvjerimo da ako su mislili da ima neki problem, prvo, da problema nema i da smo to pitanje apsolvirali 2017. i 2018. godine. Što se tiče povećanja plaća dužnosnicima, ne možete malo to pojasniti po kojem modelu bi to išlo, koliko bi bilo to povećanje, na koliko se odnosili, malo konkretno? Nema potrebe sada o tome govorimo, dakle, tema je sasvim razumna i očekivana, to sam objasnio neki dan u jednom intervju, dakle, 2016. bilo je ljudi koji su imali iskustvo upravljanja i velikog upravljanja u izvršnoj vlasti, a i u privatnom sektoru u kompanijama, koji su nama sugerirali da odmah prvi dan povećamo plaće ministrima, tako da recimo premijerova bude 10.000 eura. To su bile sugestije ljudi iz privatnog sektora. Mi smo rekli da to nije realno tada, niti je normalno. Ono što smo rekli je da ćemo kroz naš rad, požrtvovnost, trud, htjenje da cijela Hrvatska, svaki naš čovjek, živi kvalitetnije i bolje nego prije, dovesti situaciju da nam je ekonomski i socijalni standard viši. I sada, kada iza nas stoji podatak da nam je prosječna plaća sa 749 eura u 8 godina, manje od 8 godina, narasla na 1326, kada smo minimalnu plaću digli za 103%, kad je medijalna plaća veća 60%, kad su prosječne mirovine veće 60%, kad smo velikom reformom sustava plaća u javnoj i državnoj službi prošle godine dodali dodatnih 1.600.000.000 eura, povećali plaće za 245.000 ljudi, prosječno negdje za oko 32%, a to se odnosi na učitelje, profesore u školama, odnosi se na liječnike, na medicinske sestre, odnosi se na sve ljude koji rade, recimo u resoru socijale, odnosi se na hrvatske vojnike, hrvatske policajce, odnosi se na suce, na državne odvjetnike, na ljude obavještajnom sustavu, na sve moguće državne službenike, te onda smatramo da može doći vrijeme sada u našem trećem mandatu da se otvori pitanje i plaća državnih dužnosnika koje su zamrznute. Branko je malo duže dužnosnik nego ja, pa on može o tome čak meritornije govoriti, koji su sada u poziciji da i tu temu stavimo na stol. Naravno da ćemo temeljito to analizirati, naći ćemo određeno rješenje koje će biti primjereno onome što nosi u konačnici odgovornost posla kojim se bavimo.